O pregovorima oko izmjena izbornog zakona koji se ovih dana održavaju u Neumu u nastavku razgovaram s Ivanom Vukadinom, predsjednikom vlade Herceg-Bosanske županije i predsjednikom Hrvatskog nacionalnog pomaka, stranke članice Hrvatskog narodnog sabora BiH. Dobrodošli u naš dnevnik. Bolje vas našli, pozdrav vama i vašim gledateljima. Imate li možda neke nove informacije što se trenutačno događa u Neumu? Pa jučer je zaključeno s petkom, koliko znam, da nije bilo nikakvih pretjerano velikih pomaka, odnosno da smo ostali na onim zakovanim pozicijama, da tako kažemo. Bošnjaci odugovlače, Srbi problem prebacuju na federaciju, a Hrvati pokušavaju naći rješenje kako ne bi bili na idućim izborima svedeni na nacionalnu manjinu i kako ne bi izgubili i ono malo što im je ostalo nakon svih izmjena koje su nametnute od strane visokih predstavnika i međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini. Uoči početka pregovora kazali ste kako ste optimist, kako će do dogovora doći. Jeste li još uvijek pri tom stajalištu? Ja sam uvijek u životu optimist. Iako do rješenja u Neumu ne dođe, ja ću opet ostati optimist. Jer je moje duboko uvjerenje da će nakon ovih općih izbora u listopadu, ako Bošnjaci temeljem broja glasova kojeg imaju, se usude napraviti ono što im je cilj, a to je napraviti po trećinu Domu naroda i na takav način otkočiti procese, kako oni kažu da su Hrvati zakočili procese u federaciji, a ne pitaju se zašto su ti procesi zakočeni, odnosno tko ih je zakočio. Nismo zakočili Hrvati, ja koliko znam, na svim sjednicama Domova naroda Hrvati dolaze u punom sastavu. Pitanje je tko koči i obstruira donošenje zakona o domovima naroda i zašto je, kako je Bakir Izetbegović rekao, Dom naroda groblje dobrih zakona. Ne zbog hrvatskih ruku, nego zbog bošnjačkih ruku. Međutim, treba na svakakav način izvitoperiti važnost Doma naroda u podijeljenom društvu i onda kao takvo pokušati ovladati Domom naroda u ime Hrvata. Moje duboko uvjerenje da će nakon, ako se to usude napraviti, Bosna i Hercegovina se više ogaditi Bošnjacima nego Hrvatima. Ovih dana u Tomislavgradu je održan sastanak HMP-a, HSS-a i HDZ-a 1990 upravo na ovu temu. Koji su zaključci? Pa mi smo ostali pri onome što smo zaključili na sjednici predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora. Znači, četiri stvari ispod kojih se ne smije i ne može ići. A to je izbor legalnog i legitimnog hrvatskog člana predsjedništva, revizija nadležnosti Doma naroda, kako državnog, tako i federalnog, ni u kom slučaju ne dolazi u obzir, i naravno da za nas nije prihvatljivo brisanje etničkog, odnosno nacionalnog predznaka u Ustavu Bosne i Hercegovine, odnosno Dejtonskom mirovnom sporazumu. Evo, budući da su pregovori u tijeku, imali smo već izjave međunarodnih posrednika. Što se vama čini, jesu li međunarodni partneri u pregovorima dovoljno upoznati sa stanjem u Bosni i Hercegovini, odnosno s položajem hrvatskog naroda? Pitanje je žele li se oni s tim upoznati. Svi koji su se željeli upoznati, koji su željeli razumjeti problem, sam siguran da su ga u ovom vremenu mogli razumjeti i naučiti. Oni koji ne žele, koji Bosnu i Hercegovinu vidi drugačije od onoga kako Bosna i Hercegovina zaista i stvarno može biti kao duboko podijeljeno društvo, onda oni pričaju svoju priču, a ta priča je jasna, to je jedan čovjek, jedan glas, građanska država i sve ono što nama u ovom slučaju i dugogodišnjoj tradiciji i kulturološkoj podjeli koja postoji na ovim prostorima u Bosni i Hercegovini nikako nije prihvatljivo. Evo, 19. veljače održat će se izvanredno zasjedanje Hrvatskog narodnog sabora BiH. Da, na tom Hrvatskom narodnom saboru koji u kontinuitetu zasjeda, to će biti jedna vrsta izvještajnog sabora, formu i način kako će taj sabor izgledati ćemo još dogovoriti kad vidimo kakav će biti rezultat ovih pregovora koji se događaju ovih dana u Neumu, a uvjeren sam da će Hrvati kao politički narod, politički i promišljen narod, narod koji razumije politiku i želi živjeti na ovim prostorima i želi bolju budućnost Bosni i Hercegovini kao državi, članici Evropske unije, članici NATO saveza, znati odgovoriti i izići sa adekvatnim prijedlozima što i nakon ako pregovori propadnu. Hvala vam na razgovor. Hvala vam. Gost našeg dnevnika bio je Ivan Vukadin, predsjednik vlade Herceg-Bosanske županije i predsjednik Hrvatskog nacionalnog pomaka. Toliko iz Tomislavgrada.